kao i uvijek zadnje minute emisije rezervirane su za osmijeh na licu koji našim gledateljima izlačimo kroz rubriku Iznenadine. Na redu je jedna uzbudljiva priča oko dnevnog boravka u Španskom. Kristina iz zagrebačkog kvarta Špansko imala je sreće na nagradnom natječaju i uskoro ćemo je razveseliti novim dnevnim boravkom. Pomalo prazan i nedovoljno iskorišten prostor više podsjeća na studentski stan, nego na boravak u kojem se može uživati i odmarati. Nova sofa, podna lampa, tepih i ostali detalji odabrani su u Meblotradu i vrijeme je da krenemo s radovima. Idemo upoznati Kristinu. Dobro jutro. Dobro jutro. Došla sam vam preurediti dnevni boravak. Jedva čekam, izvolite. Evo, kad sam već došla kod vas, mene naravno zanima koji je razlog vaše prijave bio. Razlog moje prijave je prvenstveno što nemam kauč. Vidim. Trenutno imamo samo fotelju i htjeli bi nešto gdje mi kao obitelj možemo uživati i gledati filmove. I definitivno da se prostor osvježi. Ovo drugo možemo što želimo, je li tako? Pa ovo drugo možete što želite, a jedino namještaj, ali može ostati tipa police i ovaj... Ok, to ćemo još vidjeti. Vi ste sada slobodni, mi smo sve pripremili, vidimo se uskoro. Može, hvala. Vidimo se, Bog. Očekujem da će prostor biti drugačiji i potpuno osvježen i vjerujem Mirjani da će ona odraditi super posao. Saša, evo donijela sam ti nacrte, znači na ovaj zid stavljamo tapete i štukature tu kako ti je kotirano, sve ostalo bojamo u bijelo, ali ajmo prije iznijeti namještaj, može? Može, ajmo. U ovom dnevnom boravku zadržat ćemo nisku komodu i radni kutak. No, treba napraviti mjesta za novi namještaj, pa se prvo moramo riješiti starog stolića, tepiha i zavjesa. Sljedeća stvar na listi zadataka je obojiti zid i odabrane tapete uokviriti štukaturama. Dnevni boravak na prvu je izgledao nedovršen. Siva se pokazala izvrsnim odabirom za tapetu i zahvaljujući štukaturama postala je glavni ukras sobe. Na red je stiglo i unošenje namještaja. Uz prozor postao je dio za čitanje gdje smo odlično iskoristili zatečenu fotelju. Novom samostojećom lampom s neobičnim sjenilom prostor je dobio dodatni šarm. Prije Kristinina dolaska ostalo nam je još samo na komodu postaviti Samsungov televizor The Frame i možemo reći da je boravak sada potpun. Danas se ekipa naradila, ali vrijedilo je. Bijela boja otvorila je prostor dok smo štukaturama i tapetom izbjegli monotoniju. Odlučili smo se za monokromatski pristup, a kako bi nove elemente povezali s postojećim, išli smo s nekoliko nijansi sive. Vrijeme da nazovemo Kristinu i pokažemo joj što smo napravili. Halo Kristina, spremni smo. Vidimo se uskoro. Bok! Evo, ovako da bolje vidite. Dobrodošli u vaš novi dnevni boravak. Top! Super je! Tu mi dođite da vas vidim. Čekaj, moram pogledat. Ovo se zove super. Totalno i drugačije. Jeste očekivali to? Nisam, mislim, očekivala sam da će biti bolje, ali ovo je još bolje od onog što sam ja očekivala. Super. Pogodili smo. Je, odlično. I boje, i sve, i namještaj, i tapete. Super je. Predivno. Šta mislite, šta će suprug reći? Ja mislim da će biti zadovoljan. Hoće. Mi smo zadržali većinu vašeg namještaja kao što ste željeli, a onda naravno smo morali unijeti malo nas i vas unutra. Dobro? Super je. Predivno. Siva je u ovom prostoru odigrala glavnu ulogu.
Odabrani namještaj u kombinaciji sa starim izgleda elegantno i nenametljivo, pa je fokus pri uređenju bio na zidu koji smo ispunili tapetom diskretnog cvjetnog dezena. Mali pomak u uređenju postigli smo odabirom lampe, zanimljivog oblika koja u potpunosti odgovara ostatku uređenja. Ja sam prezadovoljna, presavršeno mi je i ono, dobila sam više od očekivanog i puno bolje nego što sam mislila. Zahvaljujem se čitavoj ekipi InDesigna i Mablo Trade-a i stvarno sve je top.